Ljubav prema arhitekturi i slikarstvu daje prostor za stvaranje i napredovanje. Maja Marvučić jedna je od onih koja je spojila te dvije sfere i krenula u izradu neobičnih slika. Pokušavam da napravim nešto što više nije 2D nego 3D, što možda u prostoru, enterijerima kojima se inače bavim, možda nešto izgleda kao skulptura, u stvari dalje slika, kao na primjer tako su nastale kocke ili ti art cubes. One kad se sagledaju sa različitih strana uvijek vam ostavljaju drugačiji dojam i stvara drugačiju sliku, priču i kompozicija je različita iz raznih uglova. Kućice koje Marvučić izrađuje imaju više značenja. Za nekoga, kaže, predstavljaju dom, za druge je to osoba ili mjesto. Sklad koji one označavaju čine boje, kaže Marvučić. Kao i u arhitekturi, tako i kod tih kućica, sjenka je bitan element. Kod tog uvijek ima prostora za igranje. Naprimjer, kod kućica one su izdignute u odnosu na podlogu i u odnosu na izvor svjetlosti, one vam daju različitu sjenku, što predstavlja nešto što je interesantno na toj slici. U umjetnosti ne postoje granice, pa tako Marvučić kaže da se trudi da sebe ne ograničava sa tijelima koje oslikava, te da uvijek zamišlja nešto što želi da napravi i kako će to da izgleda u prostoru. Mislim da taman u tom periodu kad sam ja upisivala fakultet arhitektonski, da sam tu zavoljela i te kompozicije i tako dalje, da sam uvijek pokušavala da prenesem taj osjećaj i te boje kroz neke kompozicije i nešto što preovladava. Naprimjer, možda je motiv koji najčešće preovladava u mojim slikama more. Koliko god ja to možda nekad svjesno, nekad nesvjesno, može se vidjeti u nekim potezima i bojama što uvijek vuče u suštini odakle ta osoba i šta osjeća. Naša sagovornica kaže da je teško nabaviti materijal za pravljanje predmeta koji nisu standardni. Sa pravljanjem slika ne žuri jer želi da ispadnu baš onako kako je i zamislila. Kad sam zamislila te kocke od te prve skice do realizacije, vjerojatno trebalo pola godine dok nisam dobila ono što sam stvarno zamislila jer one su primjer napravljene od drveta, ali onda to trebalo obući u platno, da to djeluje nekako izjedna i spojiti sve te uglove da taj finalan proizvod bude perfektan. Naravno, ta zadnja strana koja nije za oslikavanje, nju sam ostavila za eto, jednu ličnu poruku, da li će to ta osoba dati nekoj voljenoj osobi ili napisati samoj sebi, to ostaje kao jedna tajna stvar na poleđini. Marvučić planira da i u budućnosti stvara nove forme bez ograničavanja u smislu pravljenja oblika i kompozicije. Svaka ideja je ostvariva ukoliko postoji vjera i volja, zaključuje Marvučić.